Dakle, mi smo to zagovarali, sad treba vidjeti na koji način je to vlada riješila, koliko će nedjelja biti dopušteno raditi. Isto tako vidjeli ste da, evo, zahvaljujući udruzi Glas poduzetnika, zahvaljujući ovom čovjeku ovdje koji je napisao dva zakona, zakon o ukidanju obveznih članarina u Hrvatskoj gospodarskoj komori i Hrvatskoj obrtičkoj komori, kada smo podijelili vladajuću većinu pa su morali donijeti onaj zaključak da će ipak ići u smjeru ukidanja, naravno ne potpunom nego za manje tvrtke, evo možemo s ponosom reći da zahvaljujući našoj borbi u Hrvatskom saboru, zahvaljujući Zvonimiru Troskotu, se ukidaju, i naravno prvenstveno zahvaljujući udruzi Glas poduzetnika se ukidaju obvezne članarine za Hrvatsku gospodarsku komoru za manje tvrtke. To je ono što nas veseli. Naravno, ovo je jedan predizborni potez, to je svakome jasno, ali evo, možda bi bilo dobro da su češće izbori u Hrvatskoj koji ulažu u turizam, ali koji već se bave proizvodnjom, izvoze u Englesku, izvoze u Švedsku i kažu ako falimo, ako pogriješimo sad s ovim nacionalnim planom oporavka, ako uložimo u krive stvari, da neće biti dobro. Tako da evo apeliram i na javnost i na vladu da se bavimo tom temom. To je ključna tema za opstanak Hrvatske. Ne, ba ne mislim. Znači, vrijeme je ono taman pred izbore, kako treba, jel tako? Tajming je pogođen. Vidjet ćemo što će biti. Znači, mi kad taj zakon vidimo, kad dođe u proceduru, moći ćemo ga komentirati i vidjeti što je vlada po tom pitanju napravila, je li to adekvatno. Znači, evo, niste bili tu, komentirali smo i ovo oko Hrvatske gospodarske komore, što je zapravo proizvod ili rezultat našeg pritiska ovdje sa dva zakona koja smo uputili. Sjećate se da su se vladajući podijelili, da se prozivalo zastupnika Hrebaka, da je on rekao vidjet ćete vi ipak da mi nismo izdali poduzetnike i obrtnike, i ovo ipak jedan korak naprijed kojeg treba pozdraviti. Ne treba uvijek biti politikant pa govoriti da to nije dobro, ovo je dobro i zadovoljni smo zbog ovog, i evo, posebno smo sretni jer smo to svojim pritiskom, svojim zakonima u Saboru proizveli. Pa znate što, Ustavni sud je filijala ove vlade, tako da ako oni to najavljuju, valjda ne lažu, ja se nadam da će nakon izbora to uputiti u proceduru, budući da je to vrlo vjerojatno već dogovoreno sa Ustavnim sudom, ja ne mislim da će tu biti problema s njihovim prijedlogom, dakle, ne bi se oni zalijetali, njihovi ljudi tamo sjede.